Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Prošireno. Gospodarstvo je grana od koje zavisi razvoj svake jedinice lokalne samouprave, županije, ali i države na koncu. Ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji sektor gospodarstva, ali i poljoprivrede, od izuzetne je važnosti za razvoj i opstojnost ovoga kraja. Šume i vode često se može čuti, perjanica su razvoja ovoga dijela Hrvatske, a kako i na koji način se gospodari prirodnim resursima od kojih velike koristi može imati Vukovarsko-srijemska županija i njezini stanovnici, u emisiji ćemo razgovarati sa našim gostom, Anđelkom Dobročincem, inženjerom drvne tehnologije, kojeg pozdravljam u našem studiju. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Lijep pozdrav vama, Helena, i svim gledateljima. Inače ste zamjenik predsjednice tematskog inovacijskog vijeća za hranu i bioekonomiju, pa ajmo pojasniti tu vašu ulogu. Pod čijim je evo, nekako predsjedanjem ili tko je glavni za tematsko inovacijsko vijeće? Pa, tematska inovacijska vijeća su osmišljena tamo negdje početkom prvom mjesecu 2019. je pokrenuta, su ustrojena ta tematska inovacijska vijeća. To je dio inovacijskog sustava Republike Hrvatske koji je ustrojen tako da znači ministarstva gospodarstva, obrazovanja i u suradnju Hrvatske gospodarske komore i HAMAG BICRA koji su obavljaju poslove tajništva. Znači, ustrojiti čitav sustav, znači nacionalno inovacijsko vijeće, ustrojeno inovacijsko vijeće za industriju i na kraju pet tematskih inovacijskih vijeća, od koje jedno hrana je bioekonomija. I znači, mi smo se tu ustrojili. Predsjednica tematsko inovacijskog vijeća je direktorica razvoja Podravke, doktorica Jasmina Ranilović. I ja sam izabran, pošto sam iz ovoga drugog drvnog sektora, kao potpredsjednik tematskog inovacijskog vijeća. Koji je vaš zadatak, evo vi kao drvni tehnolog i kao inženjer drvne tehnologije, što konkretno, kako, na koji način dajete svoj doprinos radu? Pa znači, oni su nas pozvali, znači, zapravo cilj je povezati znanstveno-istraživačke ustanove i realni sektor, znači proizvođački, gdje smo mi zajedno sa, znači zajedno na tim sastancima, gledali, znači, u kojem pametna specijalizacija S3 područja, ali što smo sužali, onda smo napravili jedan presjek i zapravo smo dali prijedloge ministarstvu gdje će, na koji će način najbolje raspisivati natječaje za istraživanje razvoja inovacije, da bi se što više obuhvatilo područje potrebno, da se povuku što više sredstava iz Europskih fondova za ruralni razvoj. Doći ćemo do europskih fondova i do sredstava. Evo, light motiv našeg razgovora bit će svakako, kako sam rekla, sektor gospodarstva Vukovarsko-srijemske županije s naglaskom na drvnu industriju. Budući evo da ste inženjer drvne tehnologije, idealan sugovornik upravo za tu temu. U posljednje vrijeme na razini Vukovarsko-srijemske županije dosta se ulaže u drvni sektor. Evo, bilo kroz izgradnju drvno-tehnološkog centra u Gradištu, bilo kroz osnivanje otvorenja stručnog studija drvne tehnologije u Vinkovcima. Evo, samo te dvije komponente. Je li to dovoljno za razvoj drvne industrije u ovome dijelu Hrvatske? Pa, za početak bih rekao da je. Znači, od nekud smo morali krenuti. Ovdje je, znači, drvna industrija i šumarstvo ovdje su tradicionalna grana našeg gospodarstva u našoj županiji. Mi imamo taj spačvanski bazen koji je jedna specifičnost, za specifičan je hrast ovog područja. Znači, imamo neki brend, znači prepoznatljivi smo u svijetu po tom hrastu. I nama je cilj da mi ovdje završavamo, znači, sa gotovim proizvodima posao. Do sad su se prodavali, mislim, to je problem drvne industrije, što se trenutno proizvodi niže dodane vrijednosti. Poput? Pa prodaju se, znači, elementi, piljenice i neki nedovršeni proizvodi. Nama je cilj, mislim, drvna industrija bi trebao biti cilj da se ovdje proizvode, znači, finalni proizvodi, proizvodi više dodane vrijednosti. Znači, gdje bi mi ulagali u veću tehnologiju, gdje bi se zapošljavali ljudi koji bi radili na poslovima koje zahtijevaju više znanja i vještina i gdje bi na koncu rasla i plaća tim radnicima.
Zato je dobra stvar što se drvni klaster, znači pokretanje to drvnog tehnološkog centra, gdje će se kroz neku edukaciju i obrazovanje doći do ti nekih znanja i kadrova da mi dalje razvijamo neke nove inovativne proizvode. A i tu je ovaj dodiplomski studij drvne tehnologije jedan jako bitan kotačić u tom svemu, jer ćemo mi tu imati obrazovane stručnjake koji će na koncu unaprijediti čitav taj naš tehnološki proces, jer lako je kupiti strojeve, ako nemate ljude koji će to uskladiti i voditi, onda nemate ništa. Ljudi su najveće bogatstvo. Vi ste zaposleni, neću reklamirati, u tvrtki najveće drvne industrije ovdje u gradu Vinkovcima. Je li tvrtka u kojoj vi radite proizvode niže dodane vrijednosti? Pa mi smo se zadnji, rekao bi, 10 godina preorijentirali. Znači, radimo finalne proizvode, mi radimo vrata masivna. Masivnog drva. Znači, radimo podove i ostalo su proizvodi koje idu uz to. Još imamo proizvodnju furnira gdje mi nemamo sad trenutno neki program, ali imamo projekte. Mi sad provodimo jedan projekt istraživanja razvoja inovacija, znači od 2017. godine. Sad smo u trećoj godini projekta koji je u vrijednosti 45 milijuna kuna gdje smo povukli u 4 godine ili ćemo povući na kraju do 20 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Što će vam donijeti? To je jedan jako kompleksan proces koji ima puno, puno dijelova toga. Znači, krajnji cilj nam je proizvesti inovativna masivna vrata od slavonskog hrasta lužnjaka koja će u potpunosti moći parirati vratima od drugih materijala, aluminijih i plastika koji su sad nama, ajmo reći, preuzeli primat. To vjerojatno vidite i znate kako se danas gradi. Rijetko ko stavlja vrata od drva, pogotovo ulazna. Ali mi, zajedno... Prije svega zbog cijenovne vrijednosti, je li tako? Pa tu je jedna stvar je cijena, a druga stvar je što je drvo, ajmo reći, nezahvalno za održavanje. I drvo je higroskopno i ono upija vlagu, ispušta, izloženo je utjecajno atmosferilija izvana i onda se ono malo kreće, tako da se ono zna nabubriti, pa se ne može otvoriti, pa se mora štimati. Međutim, mi smo sad zajedno sa Fakultetom šumarstva i drvne tehnologije u Zagrebu idemo na istraživanje, razvoj i inovaciju nove vrste vrata koja će biti ispitana, trenutno se rade ispitivanja na tim vratima gdje se događaju te promjene. Znači, to je protok vode koja se kreće u drvu i gdje će se na pojedinim mjestima ona ojačavati. Tako ćemo dobiti jedna nova vrata koja će moći imati sva svojstva koja imaju i vrata od ostalih materijala. E sad, cijena koja će biti toga, tu ćemo morati još vidjeti. Znači, ako bude preskupo, onda to neće biti. Mislim, imat ćemo mi neku tržišnu nišu svoju sigurno i za takav proizvod. Međutim, nama je cilj da proizvodimo vrata koja su dostupna široj populaciji. Koja će biti usmjerena na izvoz ili? Pa uglavnom je kod nas je 90% izvoz, znači naših proizvoda. I još bi ja samo naglasio, znači to je jedan dio samo od našeg projekta gdje mi imamo jedan drugi dio gdje ćemo zajedno sa Fakultetom elektrotehnike, računarstvo i informacijske tehnologije u Osijeku razvijemo jedan mjerni modul, senzor koji će ići u svaki paket pomoću kojeg ćemo pratiti u svakom paketu drva, znači od kad se ono ispili do samog trenutka ulaska u proizvodnju, znači onaj proces prirodnog sušenja i sušenja u sušarama, znači vlažnost piljenice u tom paketu. S tim ćemo puno bolje moći uskladiti taj proces sušenja, a to vam sve utječe i na samu strukturu vrata. Drvo je, kažem, vrlo živ materijal i sa njim se mora oprezno raditi da se dobije jedan gotovi proizvod na kraju koji će biti čvrst i kompaktan. Jako je dobro kako za vas, mislim, tvrtku u kojoj radite, tako evo i za grad Vinkovci i za županiju, provoditi projekte, osobito kada su financirani iz europskih fondova. Međutim, postavlja se pitanje tko će raditi ako je teško pronaći kadra upravo iz sektora drvne tehnologije, recimo to tako. Pa
nama je zapravo kroz ove projekte, znači povezivanje znanstveno-istraživačkog sektora i realnog sektora, znači poduzetnika, znači ta suradnja. Jer mi kao tvrtka ne možemo sami možda financirati neki razvoj ili imati svoje kadrove koje će to razvijati, ali zato postoje znači, znanstveno-istraživačke ustanove koje se bave s tim i stvari u tome da mi budemo jedni drugima na usluzi. Oni će svoja istraživanja provoditi puno kvalitetnije ako provode na većem uzorku, znači u realnom uzorku kao što su veliki proizvođači. A i nama je jako korisna informacija koju ćemo mi dobiti ovdje tijekom tih istraživanja. I zapravo to je smisao toga, jer znači, evo sad iz ovog projekta koji provodimo, tu su znači, zaposleni su djelatnici, troje djelatnika Fakulteta šumarstva i drvne tehnologije u Zagrebu i dva djelatnika na Fakultetu elektrotehnike i informacijske tehnologije u Osijeku. Znači, praktički nakon završetka projekta mi ćemo dobiti 5 doktora znanosti u određenim područjima, što isto je globalno za sve isto jedan dobitak. Sve će to biti financirano novcem iz fondova EU. I dosta opreme koje će ti fakulteti za istraživanje, koje možda ne bi bili u mogućnosti nabaviti ili kupiti iz vlastitih izvora, će se kroz ove izvore isfinancirati gdje će oni, znači sa tom opremom će i nakon završetka ovog projekta, oni će dalje raditi istraživanja i donositi neke nove pomake, rezultate koje ćemo mi svi koristiti. Znači kompletno ne samo hrvatska drvna industrija, nego i europska i svjetska. Znači imat ćemo svi neke koristi od toga. Ali u svakom slučaju i Vinkovcima i Vukovarsko-srijemskoj županiji u sektoru gospodarstva jako dobro dođe stručni studij u Vinkovcima drvne tehnologije koji je otvoren prošle godine. To definitivno. Znači, tu se jedan dio možda nakon završetka srednje škole se ne odluči možda na studiranje baš toga studija jer je bio jedini studij u Zagrebu. Pa koliko je to daleko, možda neko nije u mogućnosti otići u Zagreb na studij. Međutim, ovo je jedna jako dobra stvar. Znači, ovaj dislocirani studij, stručni, u Vinkovcima gdje će se otvara se mogućnost ljudima da tu završe kod kuće taj studij, da se usavrše kao stručnjaci i onda kasnije mogu nastaviti diplomski u Zagrebu ako I to opet za nas nemalih 40-ak studenata, novih, budućih, potencijalnih evo, stručnog kadra. To će biti prvostupnici. Ali, znači, svi oni kasnije mogu nastaviti. Još smo mi uz to ima projekt stručne prakse koji je ustrojen tako da će se obavljati po tvrtkama drvne industrije ne samo kod nas, nego i okolo. Tako da će tu biti jedna jako dobra poveznica gdje će oni isto u pravoj, znači neće učiti samo teoretski, nego će i praktično sve obilaziti, savladati te neke proizvode. Ipak praksa je u ovome poslu kao i mnogim drugima najvažnija. Tako je, da. Znači, gorući problem, nedostatak kadra, dok još uvijek čekate evo, studente koji su na fakultetu stručnog studija ili oni u Zagrebu, da. Pa se čeka njihov povratak. Da. Trenutno mi imamo zadovoljavajući kadar, recimo naša tvrtka konkretno. Normalno, dobro su nam došli novi mladi kadru, jer se planiramo dalje razvijati. Ali ja mislim da općenito znači, za ovu županiju da će dobro doći, jer ima puno malih tvrtki koji će pokrenuti tek i možda će se tek dizati i njima će to više značiti. Mi trenutno imamo zaposleno dosta, mi stalno zapošljavamo inženjere i drvne tehnologije i ostalih struka, znači elektrotehnike, strojarstva, jer smo jednostavno moramo tako raditi. Velika smo tvrtka, mi si ne možemo dopustiti da tu štekamo u stručnom pogledu. Ali ono što zasigurno znamo da je gorući problem, a to slušamo iz godine u godinu, nedostatak sirovine drvoprerađivačima. To je da uvijek nedovoljno. Mi smo ovdje u Spačvanskom bazenu, sirovina nam je tu na dohvat ruke. A u čemu je onda problem? Pa, znači, sama raspodjela sirovine, znači koja se pokušava staviti na neki pravedan način. Međutim, proizvođači iz drugih krajeva isto pretendiraju na sirovinu iz naše županije. Tako da mi smo više zagovornici da bi trebalo znači, prerađivati na lokalnom gdje sirovina nastaje, znači u
u našoj županiji, da se potiče više proizvodnja proizvoda više dodanih vrijednosti, da mi na račun toga dobijemo što više sirovine u našoj županiji i da zaposlimo što više naših ljudi i da razvijamo dalje, znači, kroz inovacije, neke nove proizvode i proizvodne procese, nove tehnologije, da se usavršavamo i da na koncu ta sva sirovina što ovdje nastane da se preradi, da imamo neke to potrebno korištenje obnovljivih resursa u svakom pogledu, znači koliko je šuma korisna za okoliš i sam taj proces do proizvodnje gotovog proizvoda, gdje mi u gotovom proizvodu zarobimo taj ugljik koji se ne spali ili ne završi negdje. Tako da se u tim procesima kompletno da zatvori taj jedan krug. I tvrtka u kojoj radite, koliko dobije drvne sirovine na godinu za preradu? Pa mi smo sad negdje, nama je ograničen, znači ugovor na nekih 51.000 kubika, znači trupaca, i imamo nekih 65.000 kubika ogrevnog drva. Naši kapaciteti su oko 100.000. A dobijete upola? Da, dobijemo, znači radimo sa 50% kapaciteta. Jednostavno mi jesmo više to prerađivali. Nama je, mi bi da to pređe na tržišno neko. I to su sad evo ideje kako se provlači, da se stavi jednostavno na neki način na to tržište, da se malo decentraliziraju Hrvatske šume samoupravljanje tom drvnom sirovinom, gdje bi mi, ako imamo mogućnost razvoja, ako možemo platiti to, da mi možemo ostvariti veću količinu te drvne sirovine, da bi mi mogli raditi, razvijati se dalje, a da to ne bude neki socijalni dio, da se nekom to daje, čisto da bi se nekom zadržavalo na nekom poslu koji možda nije ni perspektiva. Ako ste vi dobili dvostruko manje sirovine od količine koju možete preraditi, kako onda na ovome području očekivati, recimo, proširenje kapaciteta, proizvodnje ili otvaranje novih tvrtki drvne industrije? Pa uz sve te probleme, mi, otkako je nama ta kvota udarena od 51.000, mi svejedno dižemo proizvodnju i zapošljavamo, ali bi još više zapošljavali i dizali proizvodnju da nemamo te limite. Tako da mi se snalazimo na drugi način, razvijamo nove proizvode, koristimo resurse iz znanstveno-istraživačkih organizacija da poboljšamo svoju proizvodnju, da dignemo ukupnu proizvodnju i da se pozicioniramo na tržištu vanjskom u izvozu. I tu smo mi prepoznati, tako da imamo dobru priču oko toga. A još kad bi nam se i u ovom dijelu dao postrek, mi bi se možda premašili neke okvire u kojima smo sada. A što napraviti da, recimo, tvrtka u kojoj radite dobijete više sirovine od ove koju trenutno dobivate? Pa, nažalost, kod nas je to... Jel postoji neki način tvrtka monopolista, osim politike, da utjecaje na politiku? Pa ja, znači, lokalna politika bi tu trebala odigrati jako veliku ulogu i ako se pokaže želja i volja, a mislim da hoće u razgovoru sa sadašnjim i vodstvom županije, i oni jesu zainteresirani za to da se ovdje zadrži ta naša drvna sirovina i mi ćemo raditi na tome, sigurno, u idućem razdoblju, i na promociji hrasta lužnjaka kao brenda i na tom dijelu da se što više drvne sirovine preradi u našoj županiji gdje je nastalo. Ali i da se preradi uz pomoć sredstava Europske unije. Često se vraćam na to, budući da dolazite iz tvrtke koja je također jednim dijelom dobila sredstva Europske unije za provedbu projekta 40 milijuna kuna vrijednog. Pa 45 milijuna kuna, 20 milijuna kuna su bespovratna sredstva, 4 godine trajanje projekta. Nama je sad, znači, nama je prošao i drugi projekt u pozivu IRI2, gdje sad čekamo odluku o financiranju, koje je malo još vrednije, 70 milijuna kuna, gdje je 30 milijuna kuna. Zašto? Znači, to su zidne obloge, pregradni nosivi zidovi od masivnog drva, što je bila neka
recimo za izgradnju drveni kuća, je li ona dobra podloga. I tu smo, ta projekt isto sa arhitektonskim fakultetom u Osijeku, znači oni su pod građevinskim fakultetom i isto Fakultet šumarstva i drvne tehnologije u Zagrebu. Zajedno smo na projektu i eto to sad najvjerojatnije ako dođe odluka o financiranju, on će krenuti, on je trajanju 3 godine gdje ćemo raditi na ispitivanju. Baš nama je, to je onaj, nama je bila jedna vizija, mi imamo tu preradu furnira, znači mi imamo rezanje furnira i imamo proizvode od masivnog drva. Tako da drvo, hrast, oplemenica, hrast o furnirom je nepotrebno. Tako da smo mi krenuli u neku nadogradnju, znači to su te neke zidne obloge gdje bi se one oblagale furnirom i da se stvori neki novi proizvod koji ima prolaz na tržište. I... Je li to novitet? Pa to je inovacija, međutim ovdje smo čak, znači to su sve faze industrijskog istraživanja. Znači mi moramo dobiti način kako se proizvodi taj proizvod. I nije dalje. Znači, sljedeći korak bi bio eksperimentalni razvoj gdje bi se onda razvio stvarno taj proizvod koji se onda kasnije se može stavljati na tržište. Međutim, nama je ovdje da mi propišemo šta je nama potrebno za tu tehnologiju, kako to proizvoditi, na koji način i da li se to nama isplati. I onda bi bio sljedeći korak znači uvođenje te tehnologije i proizvodnja, kasnije istraživanje tržišta. I prođe li taj projekt, to je gotovo nekakvih preko 100 milijuna kuna povučenih sredstava dobivenih za razvoj inovacija, za nove projekte, za zapošljavanja? To bi bilo 50 u ti nekih 6-7 godina i to je nama jedan dobar vjetar u leđa. Kažem, mi kao tvrtka mi imamo 850 zaposlenih, mi imamo oko 20 inženjera drvne tehnologije. Međutim, mi smo svi zaposleni u svojim procesima, radimo sve neke poslove, teško je sve to raditi na nekoj razvoju inovaciji. I nama dobro dođe znači, taj suport znanstvene institucije gdje mi ni nemamo vlastitih sredstava. U drvnoj industriji su vam male marže, nemamo mi tu neke velike zarade. Tako da jednostavno kroz ove projekte mi uspijevamo dobiti nešto što ne bi mogli sami isfinancirati, a razvit ćemo nešto gdje ćemo dignuti se možda na neku razinu gdje ćemo moći dalje sami nastaviti financirati. Dignuti tvrtku, ali dignuti i grad i županiju u kojoj jaka, djelujete. Jaka tvrtka, jak kraj. To vam je, mislim, nama treba mislim, od velike tvrtki do mali i srednjih poduzetnika i mikrotvrtki. Znači, moramo sve dignuti na taj način. Znači, i razviti suradnju i između nas, znači mali tvrtki i veliki tvrtki, da se nepotrebno ne kupuju neki strojevi koji nekom nisu potrebni. Naprimjer, ako mi u tvrtki imamo pilanu koja ima kapacitet veliki, trenutno radi samo 50%, zašto bi neko otvarao drugu pilanu gdje bi pilio ako mi možemo ispiliti kvalitetno? Bolje uložiti u našu tehnologiju znanje da mi imamo kvalitetno ispiljeno drvo koje dođe i dalje neki poduzetnik može raditi neku drugu fazu koju se recimo mi ne bavimo, a ne da od početka kreće. Znači proces ko što se radilo prije, znači kreće se od pilane pa onda do kraja. Može li to biti razvoj uspjeha u budućnosti? To je sigurno. Mi ćemo morati na taj način surađivati ako želimo uspjeti. Jer inače mi se tu nabijamo neke nepotrebne troškove. Svako ako kupi neki stroj koji košta neki iznos novca i onda radi sa 10, 20, 50% kapaciteta, znači da ima gubitke neke. Po meni bi svako ko bi uložio neku tehnologiju morao imati to korištenje na tome 100% da bi on bio uspješan. Znači i raditi za svoju proizvodnju i raditi usluge da to funkcionira. I kad bi mi tu stvorili, to su Italijani lijepo razvili koncept, zove se virtualna tvornica. Znači oni nemaju, oni tako isto kupuju drvo ili određene poluproizvode, dijelove, sklopove, gdje se znači, jedan proizvođač se bavi samo proizvodnjom jednog dijela. Znači, radi za više proizvođača, recimo stolica. Neki proizvođač stolica znači, neće raditi sam taj dio, nego će naručiti određene dijelove i on samo sklapa. Na kraju neki dizajner, on to dizajnira, neko se bavi prodajom. Znači, oni svi rade jedan proizvod, ali to se ne radi od jedna tvrtka, jedan vlasnik, nego više njih su u određenom sklopu i oni na taj način funkcioniraju, imaju manje troškove i zapravo imaju
rečemo, nižu cijenu koštanja tog proizvoda i veću dodanu vrijednost. Virtualna tvornica ste rekli da se zove? Pa, tako. Koncept, da. U Italiji. U nadi da ćemo mi o virtualnoj tvornici govoriti u neko dogledno vrijeme, evo da se razvije u Vukovarsko-srijemskoj županiji i gradu Vinkovcima. Gospodine Dobročinac, hvala lijepa na ovome razgovoru. Hvala vam na pozivu i lijep pozdrav. Hvala puno. A hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenja.